Iako naš dio svijeta, posebice stoga što ne postoji legalan način nabave lijekova preko interneta, nije toliko problematičan, u svijetu je čak 10% svih lijekova krivotvoreno. U dijelovima svijeta, poput Afrike i Azije, čak je svaka treća tableta krivotvorena. Ljudi su odavna svjesni opasnosti od lažnih šarlatanskih liječnika. No unatoč tome što smo toga svjesni više od 25 stoljeća i što je od tada civilizacija znatno napredovala, još uvijek nas muči taj problem. Upravo suprotno od očekivanja, krivotvorenje lijekova je u porastu i ugrožava zdravlje milijuna bolesnika na cijelom svijetu. Nove tehnologije koje su dostupne mnogima omogućavaju izradu i kopiranje svega, od naljepnica na proizvodima pa do aktivnih sastojaka koje su specifične za svaki lijek. Upravo to krivotvoriteljima omogućava da krivotvorene lijekove učine na izgled jednakima onima pravima. U isto vrijeme i rast internetske trgovine omogućio je da krivotvorene ili kopirane lijekove danas možete kupiti gotovo svugdje i to jednostavno, jeftino i bez recepta. Counterfeiting pharmaceuticals is a global problem. There is no country, no region, no therapeutic area that is immune from it, but it is difficult to quantify and provide specific scale to it. One measurement that Pfizer uses is the seizures that are made by customs and law enforcement, and from that data that we've collated since 2004 we have prevented 210 million counterfeit doses of Pfizer medicine reaching the patients. Tržište krivotvorenih lijekova vrijedi $100 milijardi i ta grana ubrzano raste već nekoliko godina. Svjetska zdravstvena organizacija procjenjuje da se na razvijenim tržištima, koje uključuje i ono naše, krivotvori do 1% svih lijekova. Na globalnoj razini to je oko 10%, krivotvorenih lijekova i medicinskih proizvoda je gotovo 30% na tržištu. Krivotvoreni lijek može biti krivotvoren i po sadržaju djelatne tvari, i po svojoj dokumentaciji, i po načinu na koji se oprema i prodaje, a najčešće su to derivati sildenafila, odnosno lijekovi koji se koriste za erektilnu disfunkciju, mršavljenje, zatim anabolici, diuretici i slični lijekovi. Svi zapravo to su uglavnom lijekovi koji se inače izdaju na recept liječnika i ne mogu se kupiti u ljekarni bez recepta, što zapravo onda pacijente tjera da ga naručuju putem interneta i iz nelegalnih izvora. Iako u legalnom lancu prodaje u nas gotovo nigdje nema krivotvorina, stručnjaci upozoravaju kako lijek kupljen preko oglasa na autobusnoj stanici sigurno donosi ozbiljan rizik. Oni mogu izazvati jako ozbiljne nuspojave, mogu i kada su potpuno legalni, oni se moraju uzimati sa oprezom, a kada su krivotvoreni tim više. To mogu biti lijekovi koji su slični sildenafilu, a imaju daleko jači učinak i mogu izazvati, na primjer, srčani infarkt kod ljudi koji ga uzimaju. Preparati za mršavljenje mogu izazvati depresije, pomisle na samoubojstvo i vrlo, vrlo ozbiljne nuspojave. Da bi neki lijek dospio na tržište, mora proći opsežne provjere pri Halmedu, te zadovoljiti postavljene stroge zahtjeve kvalitete, sigurnosti i djelotvornosti. Odobravanjem lijekova nadzor nad njima ne prestaje. Lijekovi se neprekidno prate kroz provjere kvalitete iz prometa, te prikupljanja i analize prijavljenih sumnji na nuspojave.